kakav je tvoj odnos prema tvojoj zemlji i prema tvom narodu i prema Hrvatskoj uopšte? Gledaj, ja ne želim zvučati patetično, ali skratit ću priču maksimalno. Jako volim svoju zemlju i bespogovorno sam tu koliko god mogu dati i najbolje od sebe što mogu pridonijeti, pokušavam. Tako sam eto i svojevoljno krenio snimati te putopise po otocima, a to je zapravo nastalo 2019. godine. Sam bio u Beogradu u 8. mjesecu, zapravo, ispričavam se, bio je to 7. mjesec sa Lucijom, ako si vidio onaj vlog na mom kanalu Najljepša Hrvatica u Beogradu. I jesam. Tu smo pokazivali Beograd i kako smo ga doživjeli, jako lijepo prihvaćen video. I zapravo ta Najljepša Hrvatica ti je fora da smo prodali jedan clickbait, a kad se stisne uopće se ne priča o ljepoti i ko je tu ljepši, manje ljep, to je nebitno. Priča se o kulturi grada i prikazuje se, ljudi se prikazuju kao i uvijek, jel? Jasno. Fenomenalnih ljudi naravno ima svugdje, samo i treba pronaći. I onda sam tamo sreo jednu Ruskinju koja je rekla za Hrvatsku da je to najljepša zemlja na svijetu, tako mala, toliko puno lijepoga ima. Mislio sam da je malo pretjerala u smislu, ne volim to naj, iako sam se često i sam rugao, ma nisam se rugao, nego kao najljepša Hrvatica, možeš misliti, najzgodniji Hrvat. To je čisto fora interna i onda poslije pokušavaš sa kvalitetom dokazati da se isplatilo stisniti taj play. I zapravo ruganje jednom cijelom tom medijskom konceptu. A došlo je do toga da je ona rekla da je Hrvatska najljepša zemlja u kojoj je bila i tad sam u Beogradu sebi rekao, čovječe, nakon što snimim ovaj prekrasan video u Beogradu, idem prikazati hrvatske otoke. Otišli smo prijatelj Ivan i ja na Krk, tamo je krenulo, snimili i ljudima se jako svidjelo. Ono što u pripremnom razgovoru govorili, što se tebi, na primjer, najviše svidjelo kod tih videa, je to da smatram da se hrvatsko more odvojilo od samoga Hrvata i običnog čovjeka. I od svakoga prijatelja koji dolazi tu, nebitno, stvarno, jesi ti Mongol, doslovno, jesi iz Brazila, ili ti, ako se spustiš, dižiš u Beču. Odmaklo se od ljudi i postalo je nekako preseravanje na moru. A to nije istina, to je laž, to je glupost. Znači, to je marketinški debilizam. I poželio sam uzeti kameru i pokazati zapravo koliko je jednostavno na jedan Hvar doći i šutati po ulici i javljati se ljudima i ne moraš jesti ribu za 5000 eura dnevno. Nego ideš tamo, kupaš se i pristojno se ponašaš i bit će ti najbolje na svijetu, a što više čerčete i lokalci i te kako lijepo primiti, znači ne moraš imati ovako debel novčanik. I tako. To je cijela misija moja bila sa tim putopisima, tu događa. Da, ima, znaš. Ako se smijem samo nadovezati, oprosti, nisam završio, ako se smijem vratiti na svoju ljubav prema Hrvatskoj. Naravno. O tome volim progovoriti. Hrvati, po meni, smatram da prelicemjerno vole svoju zemlju. Često čuvaju to Hrvatsku kao kap vode na dlanu. Meni se u Hrvatskoj jako puno stvari ne sviđa. Svakih 3 dana dobijem na Instagram ti sereš protiv zemlje. I onda im kažem, zapravo ne odgovaram, ali pomislim, pa to bi vi radili, vi serete. Ja se konstruktivno i kritički odnosim prema puno stvari, volim jako tu kombinaciju. Znači, oštro reći što ti ne valja. I meni se evo u Hrvatskoj ne sviđa da je 2008. godine počelo se raseljavati 200.000 ljudi i otišlo iz zemlje, radno sposobnih ljudi, i to mi smeta. I to ću reći naglas. I ti kad kažeš nešto što te smeta, oni misle da si ti sad odjednom nešto, da si se predao drugoj strani, da si se prodao, da ti mrziš. Mene jednostavno to smeta. To je isto kao da ti i ja radimo podcast, tvoj podcast vodimo, normalna je stvar da se u živom odnosu, moja ljubav prema zemlji i mom narodu je živa. Nekad sam super volje, nekad mi nije do ničega i to ću pokazati i to ću i reći. Ali na kraju ono, pamtim samo sretne dane, jel? Kao što pjesnik reče. I kad bi mi radili tvoj podcast, normalna je stvar da se malo popičkaramo i da, jer to nas tjera naprijed. To znači da mi je stalo do tebe i tebi do mene, jel? Da radimo na tome. I to smatram da Hrvati, vjerovatno je to svugdje, ali ja mogu, nisam iz Belgije, ne mogu za Belgiju pričat,
u Hrvatskoj se često jako patetično odnosi prema zemlji. Osrednji su radnici na svom poslu i u svom zadatku, osrednji su često muževi i tate, ali oni Hrvatsku obožavaju. Mislim, stari, moš misliti. Da. Znači, ne rade ništa, puni su mržnje, smeta im sjeverni klub, južni klub, istočni klub, zapadni klub, smeta mu susjed, smeta mu komu je kvadrat uzeo zemlje i onda on kao voli tu svoju djevu Hrvatsku. Vjerujem da se kužimo. Jel da? Apsolutno se kužimo, znaš. Ja sam čak razmišljao, pa naravno, pa to je kod nas na Balkanu dosta simptomatično.